Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Vikend je idemo slobodnim stilom. Imamo pitanje i odgovore. I danas ćemo razgovarati o, o radu na sebi i o grupama podrške. Svakako vas molim, svakako vas pozivam da se pretplatite na moj kanal, da pa ću molim vas odslušajte reklame. Ako želite raditi sa mnom, možete mi poslati mail. Znači, idemo na današnje pitanje i odgovore i kaže Anita Bubić. Ognjena imam pitanje, da li imate nekakvu fizičku grupu podrške ili ste možda razmišljali osnovati koju? Mislim da na ovim prostorima Južne Europe nema takvih zajednica, nešto tipa do osam ljudi koji bi mogli igrati uloge uz vaše ravnanje i osvješćivati pomalo potisnutu bol. Znam da sam vidjela oglase nekih terapeuta tipa gluma ili radne neke grupe, ali svi su mi se činili nedorađeni i zamuljani nekim drugim interesima, većinom financijskim, pa se nije moglo vidjeti što nude, a što se uopće može postići sa takvim radom u grupi. Isto tako, religijske zajednice su pune narcisa, pa mi ni to ne odgovara. Želja mi je da nađem grupu istomišljenika koji bi mogli ubrzati moj rast ako je to uopće moguće sa istim nivom svijesti. Ja bih sama nešto tako organizirala, ali nemam dovoljno znanja ni kompetencija, a i malo me strah se igrati s ljudskim egom. Svaka vam čast na hrabrosti. Inače, individualno terapeutsko djelovanje je puno trošenje vremena na upoznavanje na priče o prošlosti, na sve okolnosti što može ići do besvijesti dugo. Grupa bi po meni regulirala širinu i dala okvir i smjer rada te polučila brže razvoj. S tim da u grupu može ući netko koja je već nešto radio sa sobom i uvidio svoje nedostatke, a ne netko tko je u žrvnju i negiranju okolnosti svojeg života. Treba biti neki prijemni ispit kao na faks. Napišite bar što mislite o toj ideji. Možda je ideja kontraproduktivna. Puno hvala na vašoj iskrenosti. Ona me podiže u vjeri u moju realnost, a držanje za moju realnost je ono što me drži na životu. E, ovako, Anita, prije svega hvala na... Uh, na izvrsnom komentaru i jako zanimljivom pitanju e, tako da sam ga zapravo i odabrala ovo će biti stvarno nestandardna pitanja i odgovori e, ovako o čemu se radi e, da li sam razmišljala moram priznati meni je palo na pamet više puta osnovati neku grupu podrške e, ono što istina je malo ste me sad vi Anita, ponukali da možda reaktiviram znači tu ideju e, šta da vam kažem znači e, ovim putem vas pozivam u komentarima ostavite e, jeste li zainteresirani za taj vid rada ili ne i na neki način mislim da će to biti najvjerniji pokazatelj e, da li je moguće raditi tako nešto da li je uopće moguće ostvariti takovu ideju u trenutnim okolnostima i znači i sa trenutnom znači, grupom ljudi eh, koji smo jel, ovdje okupljeni oko mog kanala na čemu sam vam jako zahvalna eh, tako da eh, držim da eh, Držim da rad u grupi i tekako može biti učinkoviti to iz više razloga. Prije svega ono što je najbitnije, znači svi mi koji smo na određenoj razini prošli iskustva sa ljudima iz klasterbija, mislim da je jako bitno da, da, da istinski shvatimo da nismo sami i da istinski shvatimo da nismo ludi znači, a rad u grupi u kojoj osobito stoga što su ponašanja ljudi iz bija doslovce preslikana i, i nema puno razlike znači od osobe do osobe slijedno samim tim bi se unutar tog rada u grupi bi ljudi istinski osvijestili koliko je plastičan i realan znači taj poremećaj ličnosti što bi e, naravno dodatno vratilo povjerenje znači u tu poljuljanu stvarnost koja nam je svima znači na određenoj razini Jel? tako da stvarno dapače ostavite komentare e, iskreno da vam kažem, nita fizički kako bismo to e, kako bismo to odradili, na neki način smo tu možda ograničeni logistikom Odnosno, znači, sama logistika bitno utječe znači, na izvedbu ovoga. Šta ti me želim reći? Znači, ja sam locirana na opatijskoj rivijeri. Što znači da, ako pričamo o nekoj mojoj neposrednoj logistici, mi tu govorimo o riječkom području, a sve ono što je dalje podrazumijeva, znači, e, znači podrazumijeva putovanje jedno podrazumijeva znači e, neke dodatne troškove. E, u naravi, znači, ja kao ja meni putovanje nije problem nikad bilo. Samo što, znači na neki način sad ulazimo u onu drugu. E, drugu dimenziju ovog pitanja. Znači, a to je financijski aspekt svega ovoga. Znači, Anita, vi u jednom času uh, govorite kako uh, terapeuti imaju različite interese, prije svega financijske. Uh, ja na ovom mjestu ne želim ulaziti u motive drugih i, znači, mode, modus operandi drugih. Međutim, želim da se razumijemo... Uh, glede znači financijskog aspekta uh, ovog rada znači uh, ja kada znači uh, ono što, što, što možda ne znate uh, ja od ovog rada živim to je jedan od razloga zašto vas uvijek pozovem da odslušate reklame da se razumijemo nije to neki uh, mislim sve je relativno jel? ali nije to neki veliki prihod znači od reklama ali je neki prihod. Zato vas da pače i pozivam da mi pošaljete donaciju ako moj rad rezonira s vama i ovaj jer to isto meni fakat pomogne znači u nekim mojim dnevnim i životnim troškovima a ovaj također znači individualni rad sa klijentima, e, također ima svoju financijsku komponentu, odnosno drugim riječima, e, taj rad ja naplaćujem. E, zašto je to bitno naglasiti? Bitno je naglasiti zato što, e, e, naravno, znate onu izreku, ljudi smo dogovorit ćemo se i naravno da E, ja kada sam znači, u situacijama kada vidim da osobi istinski je potrebno pomoć, a recimo da e, financijski je možda u, na neki način u škripavoj situaciji, naravno da gledam naći e, rješenje, znači kako, kako pomiriti ove dvije strane. Međutim, e, e, u ljudskoj prirodi je da e, mi kada imamo znači mi kada se financijski angažiramo u nekom radu e, mi taj rad u biti i vrednujemo više i više mu se posvetimo i ovo iz iskustva ću vam reći da e, klijenti e, znači mnogo veći uspjeh u radu sam uvijek imala sa klijentima sa kojima sam znači radila znači normalnim putem u odnosu na klijente sa kojima sam imala neki vid pro bono aranžmana. Tako da ja osobno smatram da je u našoj kulturi, u našoj civilizaciji, u našem svijetu to bitno. Znači, i mislim da tu mi ne govorimo o financijskim motivima kao primarnim motivima znači moji motivi istinski nisu uistinu u nisu primarno financijski međutim financijski aspekt nije zanemariv ja vjerujem da kada nešto znamo na neki način naša je dužnost to podijeliti slijedno zato imamo ovaj kanal i držim da na kanalu Umjetno življenja možete naći puno, puno odgovora, znači, bez ikakve financijske naknade. Ovaj, I to je ono o čemu ja govorim, da ono što znamo dužnost nam je to podijeliti. Međutim, ako mi radimo sa ljudima, znači, isključivo, znači, sa, sa čovjekom ili sa grupom, tu je jako bitan aspekt, znači, vrijeme koje mi angažiramo u tom radu i, držim da to vrijeme ima svoju nominalnu vrijednost. Ja vjerujem da me razumijete. Znači, da me razumijete i u tom kontekstu. Slijedno, kako bismo koncipirali znači, rad te grupe podrške, držim. ja bih to sada u ovom trenutku stavila Uh, u jednu kategoriju znači ideje u razvoju i vidjet ćemo znači i po vašem feedbacku u komentarima ili ako ste ako želite biti anonimni možete mi znači, direktno uh, dati feedback putem maila pa uh, Možemo vidjeti znači, uh, koliko je te i na koji način to koncipirati. Osobito, znači, ne samo zbog logistike per se, nego i zbog drugog momenta koji se zove COVID-19 i stvarno je ta neka... Eh, ajmo to tako fatalistički reći, budućnost neizvjesna. Znači, ne znamo kako će izgledati jesen, da li će se putovati, koliko ćemo svi biti mobilni unatoč najboljoj volje. Međutim, eh, ja uvijek kažem, ja sam jako zahvalna eh, tehnici i tehnologiji, znači ono tehnika narodu, tako da eh, i jako dobre rezultate je pokazao znači to neko e, susretanje putem online medija tako da da pačer, mi možemo raditi i kao grupa podrške e, vidom nekih e, grupnih sastanaka, grupnih Zoom sastanaka, grupnih Google hangouta. Znači, pazite, kada ideja postoji, kada je ideja dobra i kada postoji ona silan i moć namjere da se ta ideja ostvari, onda je, znači, sama izvedba te ideje više tehnički aspekt koji je, znači, samo pitanje izvedbe i nije upitan, jel to hoću reći. Tako da, evo još sam jednu stvar htjela reći što se tiče terapijskog rada. Ovako, svi smo mi različiti. I različite metode s nama različito rezoniraju. Ja se na određeni način, mogu, znači u na određenu mjeri se mogu složiti da baš sam terapijski rad, znači po PS-u, on je dugotrajan. On je dugotrajan i možda se previše fokusira na prošlost i tu i zapravo to je ono što oduzme jako puno vremena. Međutim, nemojte zaboraviti da postoje ljudi kojima upravo ta metoda rezonira. To možda znači niste vi i to je isto u redu. Ja ću vam reći, ja osobno isto nisam taj tip. Ono što, znate, ja jesam life coach, ali sam ja, znači, po vokaciji sam ja inženjer. Znači, inženjeri su ljudi koji rješavaju probleme. Znači, coaching raz sa mnom je isto vrlo, učinkovit. Znači, ok, imamo problem i ok, to je žalosno, to je tužno, ali idemo dalje. Znači, šta ćemo napraviti s tim? Znači, taj problem postoji, ali dokle mi planiramo živjeti s tim problemom u životu ili želimo li nešto napraviti. Znači, u tom smislu ja volim biti operativna i motivirati moje klijente da budu operativni. Slijedno, znači, kad radite sa mnom, biti prava vrijednost toga je šta uštedite vrijeme. Jer vas ja nekako korbačom potjeram da budete ovaj brži. Evo, znači to su neke, to su neka moja promišljanja na ovu temu i stvarno ovaj, hvala Anita na, na, na divnoj sugestiji i na jako dobrom promišljanju. I hvala vam na jako toplim eh, riječima. Ja nastojim biti autentična, iskrena i samo se vi držite svoje realnosti jer ovaj... Eh, Istina nas oslobodi sve, jel? Tako da, evo, još jednom vas pozivam u komentarima da ostavite svoje mišljenje i ako postoji interes, znači, za uključivanje i za formiranje nekih grupa podrške da pa će, dajte svoje mišljenje pa ćemo vidjeti šta ćemo napraviti s tim. Pa nešto hoćemo, hvala Bogu, jel? Evo, već smo krenuli, zahvaljujući Aniti. Znači, još jednom od srca hvala. Ovaj... Pretplatite se na moj kanal, ako želite raditi sa mnom pošaljite mi mail. Svakako vas molimo slušajte reklame, ako ste u poziciji pošaljite mi donaciju. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!